Nekada davno, svijet je bio pun čarolije. Ali vremena se mijenjaju. Ja sam veliki ratnik. Jutro, mama! Hej, rođendanko! Zakon tradicija nalaže da danas postaneš vitez. Klekni sada. Ne treba. Imam poklon od vašeg oca. Samo je rekao da vam ovo dam kad obojica navršite 16. Zakon! Čarobnjački štap! Tata je bio čarobnjak! Što? Tata je bio računovođa. Ova čarolija će ga vratiti. Na jedan dan tata će se vratiti. Što? Vratiti kao živjeti? To nije moguće! Da, jesa, ovime. Upoznaću tatu? Od dvoraca priče o igračkama Wow, stopala. i izbavitelja. Svega je teže držati! Samo su noge. Tata je 100% imao i gornji dio. O, što sam učinio? Bog. Ovog proljeća Imamo samo 24 sata da ga cijelog vratimo nazad. A do tada? Tada! O, to je super. Tata, izgledaš isto kao i prije. misija započinje. Imaš problem, naočalko? Daj gas! Ako tražite avanturu, došli ste na pravo mjesto. O, ne. Naprijed. Ostali smo bez goriva, ali spremnik je pun. Haha, to ne radi. Čarolija rasta. Povećamo kanister i tada će se gorivo koje je unutra povećati. Laktovi gore, treba malo mira! Miran. Marli, a za prvo! Hej, upalilo je! Kanister je ogroman! I kombi je ogroman! A ti si... O ne. Pristiže uskoro.